Danas ću predstaviti važan dokument HUP Kompas, dijela knjiga 2025. s analizom svih strateških sektora, ali i preporukama za njihovo unapređenje. Biće to središnja tema našeg današnjeg druženja. Prije svega, na početku pozdravljamo predsjednika Vlade, Andreja Plenkovića. S nama je izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora, akademik Željko Reiner. Pozdravljamo i ministra gospodarstva Antu Šušnjara. Ministra financija Marka Primorca. S nama je i zamjenica gradonačelnika grada Zagreba, Danijela Dolenac. Pozdravljamo i predstavnike lokalnih vlasti, sindikata, diplomatskog zbora, akademske zajednice, sve uvažene goste koji su danas ovdje. A sada nam je zadovoljstvo pozvati Irenu Weber, glavnu direktoricu Hrvatske udruge poslodavaca, da nam se pridruži ovdje na pozornici, kaže nekoliko uvodnih rečenica, gospođo Weber. Izvolite. Poštovane članice i članovi Hrvatske udruge poslodavaca, drage poduzetnice i poduzetnici, poštovani predsjedniče Vlade gospodine Plenković, poštovani akademiče Reiner, poštovani ministre Primorac, poštovani ministre Šušnjar, poštovana gospođa Dolenec, poštovani rektore Lakušiću, dragi naši socijalni partneri, gosti, prijatelji, predstavnici akademske zajednice, diplomatskog zbora i medija. Dobrodošli na najveće okupljanje Hrvatske gospodarske snage. Danas, na naš tradicionalni HUP-ov dan poduzetnika, okupljamo se kako bismo proslavili uspjeh hrvatskih gospodarstvenika, ali pričali o svim izazovima i prilikama koji dolaze s njim. Danas su u ovoj dvorani ljudi koji znaju kako uspjeti, kako pretvoriti ideju u ekonomski pothvat, ljudi koji znaju kada treba riskirati i kada je vrijeme za hrabre poteze. Zato s uvjerenjem kažem da je poduzetništvo temelj svakog uspješnog društva i gospodarstva. Mi smo oni koji moraju anticipirati trendove, implementirati nove načine i osjetiti pravi trenutak. Naša poduzetnička zajednica uvijek je bila pokretač promjena. I u vremenu kada svijet brzo evoluira, mi smo tu da preuzmemo odgovornost, da inoviramo, da stvaramo bolje društvo za sve nas. I svaki od vas predstavlja snagu i potencijal koji naša zemlja treba kako bi se suočila s globalnim izazovima. Hrvatsko gospodarstvo danas raste po najvišim stopama rasta u EU i ubrzamo zatvaramo raskorak između prosječnog standarda na razini EU i standarda u Hrvatskoj. Taj rast bi mogao biti još i brži ukoliko bismo uklonili prepreke koje nas usporavaju, ukoliko iskoristimo ogromne prilike koje čekaju da ih iskoristimo. Hrvatska je završila proces eurointegracije. Ima pravo uskoro očekivati i puno članstvo u OECD-u, skupini najuspješnijih zemalja u svijetu u kojoj nas već svrstava kreditni rejting na razini A koji imamo kod sve tri bonitetne kuće. Pred nama je, uvjereni smo, godina koja može i mora biti prekretnica i prvi korak prema Hrvatskoj puno blagostanja. Danas ću vam predstaviti HUP Kompas, alate i preporuke za ubrzanje rasta standarda i jačanje gospodarstva s više od 100 mjera i poteza čija implementacija garantira značajno ubrzanje rasta BDP-a, investicija, zapošljavanja i sustizanje standarda prosječnih Europljana. Napravili smo ga zajedno s našim članovima, s 30 granskih udruga okupljenih u Hrvatskoj poslodavcu. Ja bih danas iskoristila nekoliko konkretnih alata i poteza nužnih da dostignemo naše ciljeve. Prvo, što kontinuirano komuniciramo i kontinuirano naglašavamo, a to je da nam treba jednostavnija i efikasnija administracija. 2025. godina je pred vratima, duboko smo zašli u 21. stoljeće i već je vrijeme da ukinemo sintagmu faliti jedan papir. Administracija mora biti brza, jednostavna i efikasna kako bi potaknula gospodarske procese, a ne ih usporavala. Evo i primjera, i to smo već nekoliko puta ponavljali. Potpuno je neobjašnjivo da su investicije vrijedne nekoliko milijardi eura na čekanju već 2 godine zbog nedostatka konačnog odluke HERA-e o iznosu naknade za priključak. Trebamo i snažnije poticanje inovacija i ulaganje u istraživanje i razvoj, jer Hrvatska sigurno treba i može biti zemlja inovacija. Alat za to su jača,
suradnja poduzetnika i znanstvenih institucija, stvaranje poticajnih programa za ulaganje u istraživanje i razvoj, kao i stvaranje prostora za testiranje novih tehnologija i poslovnih modela. Startupove moramo zadržati u našem gospodarstvu, da je im uvjete barem jednake, ako ne i bolje, nego u zemljama u koje na kraju odlazimo. Nemamo mi taj luksus prepustiti drugima projekte naše pameti u IT sektoru, u biotehnologiji, u proizvodnji hrane, u zelenim tehnologijama i industriji 4.0. Mi naprosto moramo povećati konkurentnost hrvatskog gospodarstva svim raspoloživim sredstvima. Natječemo se s većima od sebe na jedinstvenom tržištu EU i da bismo im parirali, moramo biti pametniji, bolji i brži. Naravno, moja najdraža tema, porezna reforma, porezne izmjene za stimulaciju rasta. Porezni sustav mora biti stimulativan i poticati ljude na rad, na obrazovanje i na izvrsnost. Domaći porezni sustav i dalje predstavlja izazov za mnoge poduzetnike, jer za mnoge tvrtke porezna opterećenja ostaju previsoka, a odluke na koje nismo računali, a znatno utječu na poslovanje, donose neizvjesnost i povećavaju rizik poslovanja, što naravno da nije dobro. Privatni sektor se već godinama snažnim rastom plaća bori za zadržavanje radnika na našem tržištu rada. I onda dodatni pritisak na privatni sektor smatramo da je generiran dvijema odlukama. Prva je rast minimalne plaće u godinu dana, prošle godine 1.1.20%, prošle godine 15.5%, dakle to je ukupno 35.5%. Nema tog sektora koji može izdržati takav snažan rast plaća od 35.5% praktički preko noći. Ovakav rast troška predstavlja ogroman problem, osobito u radno intenzivnim sektorima kao što su metalna industrija, drvna industrija, tekstilna industrija, prehrambena industrija. Naravno i predloženo ukidanje olakšica za zdravstveno osiguranje za mlade. To je nešto što nam je stvarno velika tema i veliki problem. I tu bih se zato i malo dulje zadržala, jer ovdje nije riječ o olakšicima za zapošljavanje, to je odavno prestala biti mjera za zapošljavanje. To je sada mjera za zadržavanje mladih na našem tržištu rada. Ovako mlade isporučujemo zemljama koje upravo agresivno koriste porezne olakšice da bi privukle upravo te naše mlade na svoja tržišta rada. Naše mlade koje smo mi obrazovali i koji nama trebaju na našem tržištu rada. O tome zbilja apeliramo još jedan put promisliti kako ne bismo izgubili jednu cijelu generaciju koju smo uložili značajna sredstva obrazujući ih za život i za naše tržište rada. Također, moram spomenuti da je potpuno nelogično davati porezne olakšice povratnicima za koje sigurno želimo da se vrate, tražimo i želimo da se naši povratnici vrate, a u isto vrijeme ukidati olakšice mladima koji su nam tu i koje želimo zadržati. Našu pamet, naše mlade. Ovdje moram isto tako spomenuti i zahtjevne geopolitičke okolnosti u kojima se nalazimo, kao i prijetnje gospodarskom rastu Hrvatske s tržišta naših najvećih trgovinskih partnera. Sigurnost je sigurno jedna od najvećih prednosti današnjih doba, a Hrvatska je sigurna zemlja. I stoga je moramo sačuvati na svim poljima. Sigurnost nije samo mir, sigurnost je i samodostatnost u proizvodnji kvalitetne domaće hrane, ekološka održivost, snažne investicije, obrazovni sustav koji nove generacije priprema za zanimanja 21. stoljeća i kvalitetno zdravstvo i pravosuđe kao podrška gospodarstvu i građanima. Poslodavci ne mogu bez radnika, radnice ne mogu bez poslodavaca. Svima nam treba uređeni sustav koji će nas podržavati u investicijama, poslovanju, dizanju plaća i otvaranju novih radnih mjesta kroz stvaranje okvira čije je temeljno načelo osigurati jednaka pravila igre za sve sudionike tržišta. Znači, jasna pravila igre bez privilegija i zajedništva. To je osnova za uspjeh. Zato se moramo pohvaliti našim uspjesima, ali isto tako trebamo i preuzeti odgovornost za budućnost. Ako radimo zajedno, možemo stvoriti jaču i bolju Hrvatsku, a to nam je svima cilj. Vrijeme za realizaciju tog cilja je praktički jučer i zato krenimo odlučno i hrabro u promjene, u reforme koje godinama tražimo i realiziramo još uspješniju Hrvatsku. I na kraju htjela bih se zahvaliti svim zaposlenicima HUP-a bez kojih sve ovo ne bi bilo moguće. Isto tako hvala našim tijelima, izvršnom odboru, vijeću članova, nadzornom odboru na kontinuiranoj podršci i našim regionalnim podružnicama na svim njihovim aktivnostima. Hvala posebno našim dragim članovima koji nam svojim znanjem i angažmanom daju uvijek iznova snagu da svaki dan zajedno s njima radimo na stvaranju boljeg društva za sve nas. Zajedno smo
nezaustavljiva sila koja može savladati svaku prepreku na svom putu. I zaključno, pozivam Vladu i naše cijenjene članove da zajednički radimo ruku pod ruku, potaknuti zajedničkom vizijom bolje i prosperitetne Hrvatske. Hvala vam i neka naše putovanje prema uspjehu bude ispunjeno bez pravila. Hvala i dobrodošli.